Pozdrav svima, danas je Game Changer konferencija, tako da jedan kratki video s puta snimamo. Bitcoin je tema, bit će zanimljivo za 9 sekundi. Nevjerojatan podatak sam sada upravo vidio i čisto ga moram ponoviti, moram ga reći svim onima koji još možda nisu osvijestili činjenicu vezanu za Bitcoin i ne želim sada da neki shvate ovaj video kao evo ga opet Bitcoin Maxi i tako dalje. Nisam ja Bitcoin Maxi, jednostavno znam što je Bitcoin, znam gdje Bitcoin ide i znam što bi se moglo događati ako Bitcoin bude taj koji će povući cijelo tržište i vjerujem da će Bitcoin biti taj koji će povući cijelo tržište bez da se lažemo, cijelo tržište i ne može nigdje dok Bitcoin ne krene. Znači nitko se ne može prehladiti dok Bitcoin ne zakašlje. E sad ovako, long term holderi i dalje akumuliraju svaki mjesec 15.000 komada Bitcoina. Što nam to govori? Ti ljudi su davno prokužili igru, ti ljudi su davno prokužili cikluse, ti ljudi su davno prokužili što je Bitcoin i oni ga kupuju po svim živim cijenama. Dok novi ljudi, novi ulagači, novi investitori jednostavno ga ignoriraju, okrenit ćemo se oko sebe, u jednom trenutku ćemo shvatiti više nema Bitcoina, mi želimo Bitcoin. A kad ga mi budemo htjeli, vi morat ćemo ih kupovati od long term holdera po njihovim cijenama. Tako da nemojte shvatiti kao financijski savjet, nemojte shvatiti kao kripto savjet, razmislite malo o ovom.